Cvijeće mi je izvor prihoda i koristim svaku priliku da se predstavim i pokažem ono što radimo, kaže Ljeljana Vuković, koja je jedna od 8 izlagača na 11. danima cvijeća. Možemo živjeti, to ja i muž ne radimo, mi se s tim bavimo i razvijamo tu proizvodnju svake godine sve više i više i može se od toga živjeti. Na izložbeno-prodajnu manifestaciju stigao je i Željko Reljić. On se 20 godina bavi proizvodnjom cvijeća, očekuje dobru posjećenost bez obzira na to što se dani cvijeća ove godine po prvi put održavaju na novoj lokaciji. Umjesto na malom trgu, izlagači su na novoj pijaci na Pećanima. Ja ne primijetim razliku od trga, malo na trgu i komunikacija, više ljudi, ali ljudi koji će kupiti cvijeće, oni će kupiti i ovdje i na trgu. I ja podržavam ovu akciju i gradske uprave i tih ljudi da se to malo, što se kaže, razradi ova tržnica. Prijedorske cvjećare danas je obišao i gradonačelnik. Zahvaljuje izlagačima i smatra da je pijaca na Pećanima adekvatniji prostor za ovu manifestaciju. Mislimo da je ovo puno veći prostor i da puno više izlagača može da dođe ovdje nego što je to na trgu, jer ono je tamo, svi znamo, mali prostor, iako je veća frekvencija ljudi tamo, ovdje je lakše za izlaganje i kako su nam i cvjećari rekli, oni sad ovdje imaju gdje da ostave cvijeće, da otklone, ne moraju pakovati svaki dan i prevoziti kućama. Grad odlučuje da nastavi s tom manifestacijom na ovakav način i želimo da naši cvjećari prezentuju sve ono što su oni radili u proteklom periodu. Ovogodišnji izlagači su članovi udruženja cvjećara i povrtlara Vrt. Iz nadležnog gradskog odjeljenja im se zahvaljuju na saradnji, kao i svima koji su pomogli održavanju manifestacije. Nakon ove manifestacije, odmah na ovom prostoru će da se nastavi i dani rasade. To je druga sekcija pomenutog udruženja. Dakle, cvjećari su u prvom dijelu, u narednih 10 dana, nakon toga kreće i rasada. Dani cvijeća na pijaci na Pećanima traju do 5. maja.